A samo u studiju Novog dana odvjetnica Gorana Grubišić iz odvjetničkog društva Grubišić, Lović i Lalić. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, Tihomir. Hvala na pozivu. Posebno se bavite medijskim pravom, pa da prokomentiramo nekoliko od ovih stvari koje smo čuli. Je li medij registriran u Luksemburgu i europski i hrvatski mediji? I što bi značile ove ocjene o polulegalnom položaju u Hrvatskoj? Pa ja to doživljam ovako. Dokle god je Hrvatska dio Europske unije, onda je medij koji je europski ujedno i hrvatski. Dakle, to je jedna cjelina, jel' tako? A što se tiče izjave gospodina Plenkovića kao premijera Republike Hrvatske, po struci sam još više iznenađena, pogotovo zato što je on pravnik. Dakle, pojam polulegalno je meni zaista nepoznat i ne bi se mogla posebno na to replicirati i odgovarati, jer u Hrvatskoj imamo dva termina. Nešto je zakonito ili je nezakonito. Dakle, pojam poluzakonitog, dakle polulegalnog, mi je zaista teško uopće komentirati i ne bih mogla ni otprilike ići za tim što je dalje premijer mislio sa tom rečenicom. U svakom slučaju smatram da ima težinu i da bi kao premijer trebao biti svjestan da svaka njegova izjava i ministrica, kako ministrica tako i premijer, da svaka njihova izjava ima težinu i da će na neki način u nekom trenutku na nekoga djelovati. I ne bih tako paušalno odbacivala kako je to ministrica pokušala banalizirati. Kad već govorimo o tome i pokušavamo dekriptirati taj govor ili značenje, što bi onda značilo da je, kao što je to ministrica rekla, demantirala premijera ili pojasnila da je on zapravo umjesto pojma polulegalno njoj puno draži pojam on kraj zakona? Što bi to značilo? Postoji li takav način u kojem bi se nešto moglo ocijeniti? Što bi to zapravo značilo? Pa dakle, ministrica tu u tom pokušaju da banalizira izjave premijera dalje još produbljuje, rekla bih, cijelo to nerazumijevanje kako tematike, a tako i hrvatskog rječnika. Koliko sam ja uspjela naučiti do sada kroz školovanje, onkraj znači s onu stranu nečega. Dakle, ministrica je dakle kontradiktorna. S jedne strane kaže vi ste savršeno legalno tu, a istovremeno kaže da ste onkraj, dakle, s one strane zakona. Zaista mi je teško bilo što suvislo reći na nekonzistentne izjave, znate. Kad govorimo o tim izjavama, prokomentiramo onda još jednu činjenicu, a to je da bi na N1 televiziju pritisak mogao vršiti samo luksemburški premijer, a ne hrvatski premijer. Što bi to značilo? A znate, ja bih opet rekla da je to jedan nonsens. Čak i gruzijski premijer, na primjer, može vršiti pritisak na mediju u bilo kojoj državi. Ja bih rekla da premijer i ministrica moraju biti svjesni, dakle, ponovila bih, težine svoje funkcije i da sve njihove izjave donose određene posljedice. I u svakom slučaju smatram da se upravo sa tim izjavama i ministra, ministrice i premijera postigla svrha. To je da su te izjave jedna mrkva i da se mi sada uopće više ne bavimo pitanjem novinarke od koje je inicijalno krenula cijela priča, nego se bavimo jednom ne temom. Da postoji ikakva sumnja u regularnost funkcioniranja N1 u Hrvatskoj. N1 10 godina ne bi emitirao, jel' tako? Ali mi se više ne bavimo pitanjem koje je novinarka postavila, nego se bavimo nekonzistentnim, kontradiktornim izjavama premijera i ministrice. Kad već govorimo o tim detaljima, zašto ministrica tvrdi da se na N1 ne primjenjuje hrvatsko medijsko zakonodavstvo? I to mi je jedna velika nepoznanica. Zaista ne znam što je ona pod time mislila reći. Ono što ja mogu reći da ju pozivam, ako zaista misli da se na N1 ne primjenjuje hrvatsko zakonodavstvo, da me kontaktira, pa ću je sa sobom povesti na sud, jer sam jučer bila i danas idem na hrvatski sud u Zagrebu na koji se N1 u predmetima pojavljuje kao stranka na kojoj se primjenjuje pak hrvatsko zakonodavstvo. Dakle, ako ministrica je neupućena, tu sam i rado bih joj pomogla da ju putim. Ako želi se posvjedočiti i nije svjesna toga da se na N1 primjenjuje hrvatsko zakonodavstvo, rado bih joj ja pružila priliku, jer ona naravno kao i bilo ko u svojstvu javnosti može prisustvovati bilo kojoj raspravi pred hrvatskim sudovima.
na kojima se naravno primjenjuje hrvatsko pravo. Spomenuli ste tu činjenicu i Hrvatska agencija za elektroničke medije u nizu svojih zapisnika zapravo konstatira činjenicu da čak ili na molbu gledatelja ili zahtjev tako gledatelja je, ili na svoj zahtjev može zapravo preispitivati dijelove programa N1 televizije i tražiti od regulatora u Luksemburgu da isto tako ocjenjuje taj dio programa za koji bilo tko smatra da ima nečeg o čemu bi trebalo raspravljati na zakonskom ili profesionalnom nivou. Ne dokazuje li to da N1 posluje u svim elementima u skladu sa hrvatskim sustavom i zakonskim i medijskim, a posebno profesionalnim i novinarskim? Svakako, slažem se. Ne samo na zahtjev nekakvih trećih osoba, nego često i u nekakvim predmetima u kojima sam zastupala, u kojima se N1 pojavlja, dakle, kao stranka. Sudovi su od agencije tražili očitovanje i dobivali, naravno, ili agencija u takvim situacijama odgovarala sudovima po službenoj dužnosti. A ipak pričamo o europskom jedinstvenom tržištu gdje svi zajednički nastupamo, tako da ako se i nema direktnog nadzora, u svakom slučaju postoji komunikacija i suradnja između raznih europskih agencija koje međusobno na taj način komuniciraju. Kad se govori onda općenito iz pozicije slobode medija u Hrvatskoj, često ste na sudovima. Zašto su hrvatski mediji toliko izvrgnuti? Znaju li opće oni koji tuže hrvatske medije što žele i kakvu zapravo sliku stvaraju sami o sebi načinom na koji žele ušutkati medije da ne bi progovarali određenim temama ili određenim osobama? Da, nažalost, to je jedan trend. Da osoba koja ne želi da se o njoj propituje, koja ne želi da se o njoj postavljaju pitanja, da svi odmah krenu u proces na izradu šamarati sa tužiću te, javi se sudu, podnijeću tužbu. Ja imam jako veliko povjerenje u hrvatske sudove, koji po mojem iskustvu profesionalno rade svoj posao. Ja sam ipak odvjetnik i pravnik i pred tim sudovima poduzimam, naravno, zakonom dopuštena sredstva. Tu je sudac u konačnici da odluči. Ali da, slažem se sa vama, tužitelju je na raspolaganju, su razni mehanizmi, jel tako, iz hrvatskih zakona da ostvaruju svoje prava, u konačnici je odluka na sudu. Ali se slažem da postoji, oprostite, ali se slažem da postoji i zloupotreba tih prava gdje neko ko neznačajnim novčanim sredstvima ipak treba ulagati i u sudske postupke. I u tom slučaju je onda obrana otežana. Hvala vam puno, naravno, na ovoj analizi i razgovoru. Bila je ovo Gorana Grubišić, odvjetnica iz odvjetničkog društva Grubišić, Lović i Lalić. Hvala vam što ste bili. Hvala ti, hvala.